Dobar dan, moje ime je Tomislav Tucibat, radim kao Sales Account Manager za Adriatic regiju i zastupam kompaniju Fortinet. Nalazimo se po prvi puta na Adria Security Summitu. Zadovoljni smo za sada utiskom i brojem posjetitelja te brojnim našim partnerima i korisnicima koji dolaze iz regije koju mi zastupamo. Kao IT security vendor želimo unaprijediti sigurnost svih razina tvrtki bilo kojim branšom ili bilo kojim proizvodima se oni bave, jer smatramo da danas bilo što što je spojeno na internet potreban je doza sigurnosti. Isto tako vidimo puno kompanija na ovom summitu koje se bave fizičkom sigurnošću, koja također ima danas izazov da bilo što što mora koristiti internet promet ili IT u svom svijetu mora imati i IT security komponentu, i tu mi kao security kompanija koja se bavi takvim rješenjima možemo im ponuditi rješenja koja će osigurati da imaju kvalitetnu zaštitu.